Ja vas sve lijepo pozdravljam ispred Hrvatskog saveza. Evo, u prvom mjesecu smo tradicionalno već na našem velikom turniru, ranking serija. Što je ranking serija? Ja pretpostavljam da znate. To su dva turnira u svijetu koje se odvijaju, na kojima se dobijaju bodovi temeljem plasmana i određuju se nositelji grupa na svjetskim prvenstvima, odnosno na olimpijadi. Najjači turnir u svijetu definitivno je ove godine, to je i proglašeno od strane našeg United World Wrestlinga. Nekoliko podataka koje će vas sigurno zanimati, dakle, od ovih naših prijavljenih natjecatelja, 26 medalja je osvojeno na olimpijadi. Na svjetskim prvenstvima su naši natjecatelji koji će biti na našim strunjačama su osvojili 703 svjetske medalje, a na kontinentalnim prvenstvima ukupno je osvojeno 1400 medalja. Dakle, mislim da brojke govore sve o snazi ovog natjecanja. Još jedan podatak koji će sigurno biti interesantan za širu javnost, pa i naše kolege, dakle, iz ministarstva, budući da nakon ovog našeg turnira mi opet tradicionalno organiziramo pripremni kamp u Poreču, najjači kamp u svijetu koji se održava za grčko-rimski stil. Imamo već sad oko 350 prijavljenih 14 dana u Poreču. Kada sve to zbrojimo, dakle, ovaj turnir i naše aktivnosti producirat će oko 10.000 punih pansiona koji će se ostvariti u Hrvatskoj, što u Zagrebu, što u Poreču. Dakle, i moramo priznati, dakle, da upravo misiju i viziju našeg ministarstva turizma i sporta ispunjavamo za neki možda i na iznenađujući način. Što se tiče naših aktivnosti u cijeloj ovoj godini pa i nadalje, evo samo par riječi, mi imamo 6, odnosno 7 međunarodnih događanja koje organiziramo sa izuzetnom posjećenošću od Croatia Opena za kadete, preko festivala hrvanja, preko novog, koji ima sam 600 učesnika, preko novog Valamar Kupa, i finale ove godine će biti u 10. mjesecu u Poreču prvenstvo svijeta za veterane. Sve je to, eto, jedna uvertira najveće događaje koji će se organizirati u Hrvatskoj i u Zagrebu, a to je prvenstvo. Evo, lijepi pozdrav svima, drago mi da ste došli u ovakvom broju, pozdrav našim uzvanicima, a prvenstveno ovoga velika čast i zadovoljstvo je biti ovdje na Ranking Series turniru ove godine, najavljenom jači nego ikad. Znači, svjedočimo o turniru gdje imamo 600 Hrvaća u 3 olimpijske discipline. Hrvanje za žene, slobodni stil i grčko-rimski stil. I s oduševljenjem očekujemo borbe. Grad Zagreb je spreman, dvorana je spremna. Naši treneri bruse zadnje detalje za nastup naših Hrvaća na strunjači. Ono što mogu reći da će ove borbe sigurno dati veliki značaj našim Hrvačicama i Hrvačima pred nastup na olimpijske igre. A ovdje kod nas, kao grad Zagreb i kao Savez hrvatskog sporta grada Zagreba, kao organizator, ćemo se potruditi da naše sportašice i sportaši budu ugošćeni onako kako treba i da imaju najbolje moguće uvjete. Uvjeti su odlični, dvorana je spremna, trening uvjeti su svi spremni i evo, dolazak sportaša je u tijeku i evo, očekujemo odlične borbe i očekujemo vaš dolazak u što većem broju, naravno što veći broj ljubitelja sporta, ljubitelja hrvanja da dođu u dom sporta od srijede do nedjelje. Evo, toliko.